Igor Cvitanović! Školska fina akcija 5-0! Nijedan sportski prijatelj ne može ostati ravnodušan. Idu igrači jasno od jedne do druge strane. Pozdraviti navijače. Daje tamo za Mujčina, Mujčin ide preko lijeve strane, Mujčin onda u 16 teras, velika kusa, sada, sada, Nakon prvog pogotka, reporter lokalne radio stanice bio je u euforiji. Kod drugog su mu već popustile glasnice. Sam taj doživlja kad dolaziš sat i po prije utakmice, sat i 15 kad smo mi došli prije utakmice, a pun je stadion, već ti je to dodatni adrenalin i motiv da budeš kvalitetniji i bolji. 5000 gledatelja na nogama, u deliriju, u oduševljenju, idemo dečki dalje. Da, poslušajte tribine, poslušajte ove tribine u Maksimiru. Bila je to neobična večer na Maksimiru. 35.000 gledatelja pjevalo je Marijane, Marijane, iako je vodio zagrebački klub. Ali ovo nije samo evropska utakmica. To nije samo utakmica jedna u nizu. To je nešto specifično, nešto drugo. U svečanoj loži sjedio hrvatski predsjednik Tuđman, koji je 60-ih bio predsjednik beogradskog kluba Partizan, protiv kojeg je te večeri igrao zagrebački klub. Bilo je to vrijeme kad se po želji predsjednika države Dinamo zvao Kroacija, a Franjo Tuđman Pleso. Na taj su aerodrom nakon poraza u Beogradu sletjeli nogometaši uprava Dinama. A u Beogradu atmosfera je bila normalno, kako smo i očekivali, onako dosta napeta. Gdje god da dolaziš, ljudi te dočekaju sa srednjim prstom, pljuvanjem i tako. Pa to je normalno. Kao što su i vjerojatno igrači Partizana bili dočekani u Zagrebu, samo što su mjere osiguranja uvijek velike, tako da nema direktnog kontakta sa bilo kim. U Beogradu nismo imali nekih problema. Ne. Interesantno je bio, recimo, što je Arkan bio u loži tu na stadionu Partizana, to je bilo interesantno, s obzirom da on bio ipak zvezdaš. Došli smo u Beograd i došli su navijači Zvezde pozdraviti Roberta Prosinečkog i Gorana Jurića koji su igrali u Zvezdi. Došli su ih pozdraviti jer su ostavili jako dobar dojam tamo, igračke legende su tamo. Oni su u jednom trenutku rekli "J**ite i majku grobarsku." Toliko o antagonizmu Hajduka i Dinama. Evo, i tamo isto tako. Znači, oni su zvezdaši navijali za nas umjesto za svoje Srbe Partizan. Tako da ovo što se dešava u Hrvatskoj, ja bih rekao da je još kamilica. Najvjernijim je navijačima Silvio Marić na aerodromu obećao peticu 7 dana prije utakmice, a uprava kluba UEFA da neće biti incidenata. Ja se najviše sjećam te atmosfere prije utakmice koja je stvorena, obzirom da je to bio uzvratni susret nakon što smo izgubili 1-0 u Beogradu, ali je tu bio veliki naboj obzirom da je to bila prva jedna veća utakmica nogometna nakon oslobađanja, nakon Oluje.
Očekivalo se velike provokacije. Ta utakmica u Beogradu bila savršeno organizirana kad se tiče sigurnosne situacije. I to je bio veliki teret za nas, tim više što je UEFA insistirala, obzirom da se radi o natjecanju kojem oni rukovode, na tome da ne bude nikakvih incidenata. Nakon rata, prvi nogometni susret, ja bih to rekao, to je bio zapravo završetak one Jugolige. 1991. to je puklo na jedan drugčiji način. Bila je to prva prava poratna godina i nije bila laka. Bili smo siromašni. 1997. je prosječna neto plaća iznosila mršavih 2200 kuna ili 550 njemačkih maraka. U sljedećih će 20 godina narasti za 3700 kuna ili oko 500 eura. Molim, vi se truti, znoj neće odlaziti drugdje, nego će ostati nama u Hrvatskoj. Onima koji su radili u Hrvatskoj, gradili Hrvatsku. Živjeli mi! Te će godine početi kuponska privatizacija, prva veća prevara pod sponzorstvom države. Cijele se 97. pripremalo uvođenje PDV-a, a s 22% naslonit će nam se na račune prvog dana sljedeće godine. Zbog uvođenja PDV-a nikom u Hrvatskoj neće pasti životni standard. Izlazili smo čak dva puta na izbore. Vi ste dobili, gospodine? Od nas, od HDZ-a? Ne, ne. Nekute valjda navijali za ove SNE partice. Bože moj, jednom nogom iz pol mozga su još na veke bujugi. Brojali su se neprijatelji, izdajnici, sitne duše i plaćenici. Zagrebački sam sin, da vam volim ovo gnjezdo svoje kao ptica, ali ne volim onih ptica kukavica što su u to milo gnjezdo snesle svoja jaja. Važna je tema bila i koja stranka u svojim redovima ima više bivših komunista. Komunisti koji nam govore radom i poštenjem, koji su, znači, proglašavali HDZ za stranku opasnih namjera. Još su i 90. na kraju 90. slavili Jugoslaviju, a 91. i u Hrvatskom saboru nisu glasovali za izdvajanje Hrvatske iz Jugoslavije. Falsificiraju najnoviju povijest. Gore da smo bili protiv proglašenja hrvatske nezavisnosti. Ja sam već predložio konsenzus, neka svatko odgovara za svoje bivše komuniste. Mi ćemo za svojih 2500, oni za svojih 50000, a rekao sam i seljacima neka odgovaraju i za svojih nekoliko tisuća. Otvorio se Maslenički most, nove dionice cesta, čak i internetske stranice. Gospodine predsjedniče, molim vas da osobno pritiskom na označeno mjesto uključite Hrvatsku demokratsku zajednicu na internet, što će značiti otvorenje, širok otvoriti vrata Hrvatske demokratske zajednice. Na predizbornom je skupu u Puli vojni policajac napao predsjedničkog kandidata Vladu Gotovca. U Zagreb će stizati tajne haške optužnice. Međunarodna zajednica tražit će da se procesuiraju ratni zločini. Državni tužitelj podići će optužnicu protiv Feral Tribuna zbog teksta Kosti u mikseru. Franjo Tuđman iza sebe će ostaviti i Gotovca i SDP-ovog kandidata Zdravka Tomca i sa 61% glasova osvojiti drugi mandat. Tako mi Bog pomogao. A onda je ždrijeb spojio dva kluba nekadašnje velike četvorke, Dinamo i Partizan. Za ovu se utakmicu tražila karta više. Pune tribine zapljeskale su na početku Ivi Majoli, koja je tog ljeta osvojila Roland Garros.
A onda je, kažu oni koji su bili na tribinama, počelo najveseliji 90 minuta koje je taj stadion vidio. Prošao je Vukičevića, zaboravlja onog tu Viduka i evo da vidimo Marića, 1-0! 1-0 Silvio Marić! Grznar. I ostavljena lopta za Mojčina. Mojčin, evo još jedna prigoda, 2-0! 2-0 Cvitanović! Svi su nas uvjeravali da smo puno bolji i da samo hrabro uđemo u utakmicu i to nam je nekako i bila vodilja kroz pripremu za utakmicu, da jednostavno nemamo šta izgubiti jer smo puno kvalitetniji i puno bolji. Možda je Partizan nekako i malo podlegao atmosferi kod nas. Ta atmosfera bila, ono, baš je bila sabita na stadionu. Naravno, uvijek se vikalo ono Vukovar, Vukovar, a to je kao nekakav simbol bio podsjećanja na sve što se događalo i logično da su tu ljudi pod tim pritiskom. Teško je jednom igraču tu da ne podlegne toj atmosferi. Viduka i sam još uvijek Marko Viduka, Marko Viduka, 3-0! 3-0, 24. minuta! Mark Viduka se Dinamu pridružio 2 godine ranije kada ga je Franjo Tuđman na svom protokolarnom putovanju po Australiji pozvao da dođe igrati za Plave. Najbolje su stajali kod predsjednika Tuđmana navijači nogometnog kluba Croatia, odnosno Dinama. Oni su imali najbolji rejting. Jer je on tu bio potpuno iracionalan, nije za njega je svako neosvajanje titule na hrvatskom prvenstvu, a to se događalo, to je bila velika mora i on je silno želio da Dinamo bude, odnosno Croatia da bude vodeći klub i osobno se angažirao i u pomoći oko financiranja kluba kroz državne tvrtke, što se djelomično i danas radi. I u izbor igrača, pa je prilikom svog odlaska u Australiju i zapravo na svoj autoritet, šarm, doveo i to vrijeme 97. u napunu snage uspješnog igrača Marka Viduku, koji se proslavio na utakmici sa Partizanom. U jednom intervju Viduka potvrdio kako mu je predsjednik ponudio da odmah nakon večere sjedne s njim u avion za Zagreb. Centar for iz Australije bio je za Tuđmana poveznica iseljene i domovinske Hrvatske, a moćan maksimirski klub bio je njegov politički projekt. Ma dolazio je da je igrao selo Prepuštovec protiv Dinama, evo njega na utakmici. I sjećam se, bilo je kup utakmice protiv Dubrovnika. Ja mislim da nije bilo više od 200 ljudi, jer su mene, sve ukupno, sa osiguranjem i sa svime, jer su meni neki ljudi govorili što baš svaku utakmicu. Ja sam mu rekao isto predsjedniče, pa jer moramo baš ići na svaku utakmicu, ne? I to, ali teško je bilo. On je naprosto želio ići na tu utakmicu, volio je Dinamo, volio je nogomet, ne? Račun Modrih tada je dobro stajao. Nije trebao nikoga zvati. Zvao je predsjednik nogometnog kluba Croatia, a svi su znali ko je najveći navijač nogometa i nije trebalo nikoga zvati. Oni su sami nudili i davali su novac. Ne svoj, nego državni, odnosno državnih poduzeća. Nije trebalo zvati suce da navija za nogometni klub iz Maksimira. Oni su se sami bili skloni. Ako je bilo, neću reći, nisu odlučivali, ali znate, obično je uvijek je naklonost suca prema domaćem terenu. Ali u ovom slučaju je naklonost suca, opet je znalo se ko je navijač, pa je sudac sam po sebi već malo lagano navijao za taj klub. Koliko god je volio Dinamo, ali nije bio protiv drugih klubova. Barem ga ja nisam čuo, ne? Ali čula se tih godina s tribina pjesma posvećena tvrdoglavoj odluci predsjednika da Dinamo bude Croatia. Bad Blue Boysi su pjevali "Ima jedan čovjek čudan, ime mu je Franjo Tuđman".
Znači, ja nikad u životu nisam rekao Kroacija, niti ću to ikad reći, niti sam ikad mislio da ću to govoriti. Znači, u svakom druženju s njim i u svakom nekom učestvovanju u razgovoru s njim, ja sam uvijek govorio Dinamo i meni to niko nije mogao izbiti iz glave, niti sam pokušavao uopće pomisliti nešto drugo. Jer Dinamo je za mene uvijek bio Dinamo klub u kojem sam ja napravio sve svoje, što se tiče igračke karijere, klub od kad znam za koji navijam, tako da kod mene se to nije moglo promijeniti. Malo je što predsjednika moglo izbaciti iz takta kao Dinamo. Pisao je pisma Bad Blue Boysima, naručio pjesmicu Kro, kro, Kroacije u boj, svađao se s navijačima. To su bili neki drugi ljudi kojih je danas puni mediji i koji danas su, nažalost, u hrvatskoj javnosti vrlo pošteni ljudi, ali koji su sudjelovali u tim promjenama i u tim događajima, a ja osobno nisam, ali sam ponio najviše medijske halabuke vezano s ime Kroacije. Što je mene, naravno, malo žalostilo, jer sam došao znatno, znatno kasnije od promjene imena do ovoga. Teško je podnositi atmosferu na stadionu kada ti i opće u društvu, kada ti masa ljudi želi povratak imena, želi ti povratak imena. Što ćemo sada tu? Tu smo čak u jednom času se dogovorili Čira Blažević, ja i Gojko Šušak da idemo tako na neku u jednoj prijateljskoj atmosferi, ali vrlo smo loše prošli jer je predsjednik uvijek imao argumentaciju da su to relikt nekakvog prošloga doba, da su to nazivlje uglavnom istočnoevropskih klubova i to je njega jako smetalo i on je htio da se u Hrvatskoj napravi brend koji će proslaviti i Hrvatsku i nogometni klub i to su bili njegovi argumenti. Uopće nije dozvoljavao nikakve velike diskusije. Lako skinuti. E, Radić je to uspio. Prvi puta! Jest! Bravo, Dražane! To je to! Trebao je, tražio dugu koncentraciju, je pronašao je. Bila je ta, takva je bila klima, volimo autoritete ili se dodvoravamo, već prema tome, kako ko. Ne? Ali je činjenica da, evo, mogu to jamčiti da ovih klasična varijanta da komitet ili stranka ili ne znam ko zove ovoga pa sad daje naloge, ovo, uopće nije bilo potrebno. Pa danas ja mislim da niko nikakve naloge niti ozbiljno ne uzima. Danas je problem financiranja velik i danas je pitanje velikih sponzora i onih ljudi daju novac oni koji misle da od toga mogu imati neku ekonomsku korist, a ne jednokratno da bi zadovoljili nekog predsjednika kluba ili nekog navijača kluba. To se drastično promijenilo. Danas je počasni predsjednik Dinama Milan Bandić, koji je 97. postao prvi čovjek zagrebačkog SDP-a, a u gradskoj skupštini nakon zagrebačke krize učio prva pravila političke trgovine. Dinamov stadion počet će se obnavljati te 97. Uloženo je do sada gotovo 800 milijuna kuna, iako je taj projekt bio osuđen na propast i prije početka radova. Ponajprije zbog megalomanskog plana da se Turinin arhitektonski biser pretvori u stadion sa 65.000 sjedećih mjesta. Te večeri na Maksimiru nitko nije sjedio. Navukao je trojicu na sebe Marić, ali stiže Svetličić, pa onda traje akcija dalje. Cvitanović, Marić u sredini, 4-0! 4-0! Silvio Marić, 40... Znam da je i poslije utakmice u Zagrebu, kad su dobili pet komada, pisalo na jednoj zgradi u Beogradu, pisalo je Coca-Cola se puni u Zemunu, a Partizan u Zagrebu. Situacija pred vratima može biti opasno. 5-0! Igor Cvitanović! Školska fina akcija, 5-0! A nakon utakmice je opće ludilo. Niti možeš koga pronaći svoga, niti se možeš vidjeti negdje s njim, jer tolika masa ljudi oko stadiona po cijelom ovom Kennedyovom trgu gdje su svi ti kafići radili do jutra danima. Ne smijem biti u nekim stvarima ni reći bukvalno šta se sve govorilo, jer to nije primjereno. Ali u konačnici ljudi su toliko sretni bili da u toj
eskapadi sreće su svašta govorili. Puno puta ni ne razumiješ, ali ljudi su pijani, sretni. Ljudi te grle. Ja sam najviše mrzio kad me pijani ljudi grle. Onda sam i ja bio pijan, pa sam i ja grlio. Onda sam se ja ponašao onako kako ja ne volim. Tako da u taj dan i tu noć je sve bilo oprošteno. Ko šta god je ko radio, sve je bilo zaboravljeno. Na nikog se nismo ljutili, niko se nije na nas ljutio, ali ipak smo pobijedili Partizan. Dinamo je te jeseni odigrao još nekoliko velikih utakmica. Canjuga, ocjenjen kao jedan od najnepopularnijih šefova Maksimira, povukao se iz politike i sada je poduzetnik. Politikom se više ne želi baviti, ali dodaje. Malo mi je čudno slušati naše žalopojke, vjerojatno. Pa šta smo sad sveli se zadnjih godina, narod, žalopojke, svi su protiv nas, sve se urotilo protiv nas. Pa nije. A sa susjedima moramo graditi dobro susjedske odnose. Pa mislim da je nezamislivo da sada, ok, rat je završio, jedno razdoblje je bilo tako, da sad čekamo kad će drugi rat. Nego valjda ćemo biti tolike snage ljudi i takvog snaga širine uma da možemo graditi mir ovdje. Mikša je godinu dana nakon te utakmice radio kao prvi čovjek HNS-a na projektu reprezentacije. Predsjednik me pozvao i rekao, evo bio kod mene Ćiro Blažević i rekao mi je da imamo strašnu nogometnu momčad, bit ćemo prvaci sveta. Ja sam rekao, predsjedniče, ja vrlo dobro poznam Ćiru Blaževića i trebalo bi to uzeti sa rezervom tu njegovu konstataciju, ali da imamo dobru momčad, to je sigurno. I on me pozvao na razgovor i našli smo se Ćiro, predsjednik i ja. I on je rekao, ja te molim da se angažira još godinu dana na projektu nogometne reprezentacije kao projekt. Ćiro Blažević će biti izbornik, a ti ćeš biti predsjednik. I tako se to desilo i ja sam zapravo godinu dana radio samo to. I zapravo radio sam samo Ćiru. Sada je počasni predsjednik HNS-a noveli. Kad dođe do smjene generacija i ovo, onda vas najčešće puno ne trebaju. Od te utakmice klub je još jednom promijenio ime i počasnog predsjednika. Nije više Franjo Tuđman, nego Milan Bandić. 4 puta se u 7 posljednjih izdanja plasirao u Ligu prvaka, a za direktorovanja Zdravka Mamića od 2002. godine, prema podacima Transfermarkta, prodano je nogometaša za 212 milijuna eura. I danas se igra na istom stadionu, i danas se ratuje s navijačima, sve isto, osim sastava svečane lože.